Gospa Aljmaška ili majka od utočišta Aljmaš je staro hrvatsko povijesno mjesto na sutoku Drave u Dunav, nastelje ratara, vinogradara i ribara koji u svojim njedrima krije dugu povijest. Spominje se već 1237. godine kao posesio Hagamas, Aljmaš. Crkva Svete Marije pod imenom Samarija spominje se već 1272. a župa je osnovana 1332. godine. Godine 1469. već je to Opidium Hagamas. Nakon Turaka ovdje su posjednici i Isusovci, a kasnije polemička obitelj Adamović. Na tu obitelj nas podsjeća dvorac s početka 19. stoljeća, sagrađen u klasicističkom stilu, kao i njihova kurija također iz 19. stoljeća. Štovanje Majke Božje nakon ranog srednjeg vijeka počelo se u Aljmašu ponovno štovati od 1704. godine, kada su osječki Isusovci prenijeli gospin kip iz osječkog predjela Laško i stavili ga u Aljmašu u jednu skromnu kuću. Kako je gospa dobila nakon osjeka ovdje svoje utočište, kip je prozvan gospom od utočišta. Godine 1808. započela je gradnja sadašnje crkve pohođenja Marinoga u kojoj je 1810. kip postavljen. Od početka 18. stoljeća pa sve do danas kip se štuje zbog gospine čudotvornosti i postao je narodna i vjerska legenda te stvarnost. Kada su u domovinskom ratu 1991. godine Srbočetnici i JNA srušili crkvu, Kip je ostao čitav i netaknut u ruševinama. Uz posredovanje Umprofora, aljmaški župnik Ante Markić je 31. 10. 1992. godine uspio izbaviti Kip i poslati ga u Osijek i sada je i aljmaška gospa u prokvonstvu, i čuva se u domu Svetog Vinka u Osijeku. Osječki entuzijasti i štovatelji Aljmaške gospe, u prvom redu Župnik Markić, te Verica Sikora, Vladimir Kopf, Branimir Glavaš, potpomognuti magistrom Čirilom Kosom, biskupom Đakovačko-Srijemskim i u svesrdnu podršku Ankice Tuđman, supruge našega državnog poglavara i drugi, pokrenuli su akciju za obnovu Aljmaškog svetišta. Na njihov poziv 41 hrvatski slikar dao je svoje slike kao prilog buduće galerije slika u Aljmašu. Posebno se tome založio naš već legendarni profesor Antun Bauer a uz aukciju tih slika pomoći će se i obnova svetišta. Čujemo nekoliko najznačajnijih zapisa o čudotvornosti gospe Aljmaške, majke od utočišta. Godine 1739. pojavi se u Slavoniji iznenada nemila kuga koja je okrutno kosila ljudske živote sva sela u okolici Aljmaša budu zaražena. Dogodi se da baš u to vrijeme dođe jedna četa vojnika u Aljmaš iz Stenja, koje je također bilo zaraženo. Već prve noći nakon dolaska umre jedan vojnik od kuge. Nekoliko dana kasnije umre i sam zapovjednik vojne postrojbe. Aljmašci se ozbiljno pobojaše za svoje selo i utekoše se pod okrilje drage gospe od utočišta. Nitko u selu ne postade žrtvom ove nemile zaraze. Nešto kasnije osjetiše Almašci još jednu posebnu milost majke Božje. U susjednoj Mađarskoj, u blizini Almaša, pojaviše se od nekud skakavci koji nemilice uništavahu usjeve, livade, šume, sve do čega su došli. Vjernici Aljmaša i u ovoj svojoj nevolji zatraže pomoć presvete djevice. Skakavci kao čudom nesta doše iz sela. Nažalost, 1846. godine nepažnjom djece, Bukne požar u jednoj kući. Zahvati crkvu koja izgori zajedno s kipom majke Božje. Bila je to velika žalost za sav narod ovog kraja, kao i za grad Osijek, odakle je gospa i prenjeta u Aljmaš. Ipak, ljubav prema gospi bila je tako velika, te su ljudi ubrzo sagradili novu crkvu, a napravljen je i novi kip gospe po uzoru na raniji. I nakon toga, kroz godine i godine, gospa Aljmaška, onima koji su je molili za pomoć, donijela je brojna ozdravljenja. Narod je u slavu gospe sročio i jednu pobožnu pjesmu koja završava stihovima. Ko što Dunav stalno teče, i presušit nikad neće, Božja ljubav tako traje, majke pomoć ne prestaje. Kada su 1991. godini došle teški dani za hrvatski narod, bili su to i najtragičniji dani za Aljmaš. U Aljmašu te 1991. godine, nakon punih 287 godina nitko nije pohodio svetište. Sločinci su na blagdane velike i male gospe srušili pročelje i zvonik crkve, a u oči velike gospe 1993. godine crkva je sravljena sa zemljom. Bilo to čudo ili slučajnost, čudotvorni kip gospe od utočišta, ostavljen je sačuvan pod ruševinama i pod okriljem umprofora, prenjet je u Osijek, gdje čeka svoj ponovni povratak u hrvatski Albaš na Dravi i Dunavu.